umre ili ne ode iz svog posla, on je odnio svoje znanje. Ako ga nije prenio, on nije ostvario svoju misiju. Jer, kažem, i Hipokratovo zaklet koji mi polažemo uvijek potencira i poštovanje prema učitelju i mi stvarno hoćemo da naučimo, ne bježimo od toga. Ali, kažem, mislim da će u narodnom periodu se pomalo krenuti sa pričom i sa tim stvarno konkretnim djelovanjem u poboljšanju položaja mladog liječnika, ali evo, jedan, neka bude mala na zvijesta, neka se pojavljaju prva nanoć, neka bude ovaj pokušaj opće bolnice Bula Nakaš, gdje su raspisali evo, 9 pozicija za kolege, ja pa vidjet ćemo, nadam se, još i većim konkursima i u Domu zdravlja, i kliničkom centru, i Goriću Sarajevu, i drugim institucijama, hitnoj pomoći, tako evo, nadam se da će se pomjer polako. Naravno, nadamo se i mi. Recite mi, koliko je teško mladom ljekaru zapravo dobiti svoje mjesto u nekoj bolnici ukoliko još nije došlo vrijeme da stariji kolega ode u penziju? Pa kažem, teško je sad o tome govoriti jer imamo dosta egzodus mladih ljekara van Bosne i Hercegovine. Kako dobiti posao? Kažem, jedini što mi hoćemo strateški rješavati, mi ne bježimo od toga da budu u javnim konkursima, javnim pozivima i da strateškim djelovanjem, vidite, medicina je skupa. Medicina je skupa. Svaki materijal koji se koristi u medicini je skupa, znanje koje se koristi u medicini je skupa. Tako da treba preusmjeriti neke stvari koje se radile, preusmjeriti u taj sistem. Povećavanje broja kadra, povećavanje broja mladih ljudi i naravno povećavanje njihove edukacije. Jer bez edukacije i praćenja svjetskih trendova mi ćemo uvijek zaostajati. A praćenje svjetskih trendova što omogućava da smo dobri u medicini, omogućava još jednu mnogo važnu stvar, ekonomsku stvar. Jer tu svi guidelinesi koji uvijek daju minimalno, ali najbolje. Ono što je najjeftinije, ali najbolje. Tako da moramo malo i u tom smislu razmišljati da nije, znate, kad dođe vam pacijent, to često dešava sa nekom običnom prehladom, svi oni traže antibiotike, traže nešto, a na primjer tu ne treba ništa dati. Možda neka analgezija, paracetamol, brufen, nešto tako, ali svi tražimo nešto, znate. Vrijeme je da vidimo ono stvarno što jest i što treba dati i što ne treba dati. Jer medicina se bazira samo na evidence-based medicine, znači na dokazima. Gospodine Rovčanin, hvala vam mnogo što ste bili gost našeg popodnevnog programa i naravno mnogo sreće sa vašom borbom. Hvala vama što nas podržavate ovim našim intencijama i u kongresu i, evo, i našem radu. Tako hvala vam još jednom. Kao što rekao, sami smo počeli, samo evo ga i završamo samo. Tako je, nastavit ćemo saradnju svakako. Svakako. Poštovani gledalci, čuli smo glas naroda, čuli smo glas mladih ljekara i došlo je vrijeme i za glas naših partnera. Brzo se vraćamo.